Dobar dan, ja sam David Krivak, dolazim iz tima Green Heat. Imam prvo jedno pitanje. Da li vam svima je hladno? Nije. Znate li koliko košta sad trenutno ovo grijanje kaj vam ovdje? Ne znate. Znači, u zadnje vrijeme prisutni smo globalnoj krizi, velikom poskupljenju energenata, odnosno 10% ako gledamo plin, poskočuje sa 75 eura na 750. Veliku količinu mnogi od vas troše na oblike, na zagrijavanje vaših domova. Mi imamo rješenje kako da vam više novaca ostane u džepu. Znači, većina nas se grije na neke neefikasnih izvora energije kao što su drva, ugljen, zemni plin i električna energija. Naš zadatak bio je kako iz otpadnih voda dobiti energiju po kojem ćemo se mi svi grijati za puno manje novaca. A ovo je model koji će moj kolega Karlo objasniti na koji način će to biti ostvarivo. Ovo je naš model koji se zove Green Heater. Radi na princip freona, plina kojega kad tlačimo postiže visoke temperature i ako ne bi bilo gubitaka kada bi ga kompresirali nazad na isti pritisak kakav je i bio, dobili bi istu temperaturu kako je bio. Sličan princip kao i kod klime. A sada mi ovdje imamo otpadne vode koje ćemo kroz izmjenjivač topline predavati toplinu spremniku glikona koji će dobiti toplinu više nego normalna voda za podizač temperature voda. I bilo bi isplativije je na taj način grijati stanove i bilo kakve objekte, zato jer početna temperatura toga freona bi bila viša nego je inače. Tako da je efikasnost veća. Model je više manje funkcionalan, ima nekih malih poteškoća, ali se u prototipima ne mora se napraviti 100%. Što se tiče našeg biznis modela, u ovom slučaju ključni partner su naše zagrebačke otpadne vode, koje, koliko znamo, imamo 300.000 litara dnevno vode koja protječe kroz taj sustav, to temperatura je 17 stupnjeva. Naš glavni model, odnosno naš glavni proizvod bio bi dizalice topline sa sustavom iz kojih bi mi vraćali u okoliš, u stvari u tu toplinu koju zagrebačke otpadne vode izbacuju, mi bi vratili na nekih 11 stupnjeva pomoću dizalice topline. Ja sam se skroz motao. Iskorištenje otpadnih toplinskih voda naš je prioritet. Odnos s kupcem B2B i kanali distribucije. Vrni. Naši resursi od kojih bi se mi... Koliko treba na koje ovo? Gotove, naravno. Pardon. Naši resursi od kojih bi se mi financirali bili bi ugradnja dizalice topline sa sustavom, bilo bi samo održavanje i nadgledanje tih te garancija da naš sustav radi. Samu dobit mi bi ulagali dalje u daljnje razvijanja, jer osim zagrijavanja prostorija bi mogli grijati toplu vodu. U slučaju primjera Zagreba postoje toplina Teto Zagreb koja već grije cijeli grad, a mi bi samo uz našu dizalicu topline samo se uključili u taj sustav, smanjili bi potrošnju plina koje termoelektrana Zagreb odnosno koristi u samom zagrijavanju kućanstava, te bi naša ugradnja dizalica topline sa sustavom bila mnogo efikasnija nego što ima konkurencija. Konkurencija obično ima
dizalicu topline u svakoj zgradi kako smo mi našli u primjeri su u Hrvatskoj ih ne postoji. Postoje više u Njemačkoj i u drugim zemljama koje su malo više razvijene i malo više ekološko osviještene od nas. Tako da korištenjem